Thank you.
Michal Filić, Jugoslavski Balašov, 10. kolovoza 1939. godine. Diplomirao je na Pedagoškoj akademiji u Slavonskom Brodu, a u glazbu je studirao na Višoj pedagoškoj školi u Zagrebu. U to je vrijeme svirao klarinet u vokalno-instrumentalnom sastavu Jazz Rita, te je bio golman i igrač u nogometnom klubu Slavonac u Kobašu. U više slavonskih škola, u Slavonskom Kobašu, Slavonskom Brodu, Stupničkim putima, radio je kao nastavnik glazbenog odgoja i bio mentor studentima glazbe i razredne nastave. Uspješno je vodio dječje pjevačke zborove i tamburaške orkestre i s njima postigao vrhunske rezultate. Utemeljio je, te kao dirigent i umjetnički voditelj od 1980. do 1992. godine u Slavonskom Brodu vodio tamburaški orkestar Radničkog kuda Đuro Salaj. Bio je suosnivač i voditelj tamburaškog sastava BDZN, te jedan od prvih dirigenata na koncertima Šokačke rapsodije. Kao dirigent tamburaških orkestara gostovao je u Češkoj, Slovačkoj, Švedskoj, Njemačkoj i Mađarskoj. Dugogodišnji je predavač na seminarima za dirigente tamburaških orkestara i voditelj je malih sastava kao i na folklornim seminarima diljem Hrvatske. Zaslužan je za upis Slavljeva Bećarca, Svatovca i Tambore Samice u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske kao nematerijalno kulturno dobro i za upis Bećarca na UNESCO reprezentativni popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Autor je postava muzeja tambure u Slavonskom Brodu koji je otvoren 2013. godine. U koautorstvu s Radovanom Prdarićem 1980. godine objavio je dva priručnika Učimo svirati tambure 1 i 2. Godine 1992. objavio je priručnik Svirajte tambure 1, škola za tambure kvartnog E sustava. Autor je triju škola za tambure kvartnog A i E sustava, Zasvirajte tambure, te knjige Folklorna glazba Panonske plesne zone. Folklorne zapise iz Brodskog Posavlja i Slavonije objavio zbirkama Pjesme moje u knjigama stoje i Il pjevajte ili zasvirajte. Za knjigu Hrvatski tamburaški previja u nakladi Udruge za promicanje hrvatske kulturne baštine Šokadija iz Zagreba 2011. godine dobio je povelju Franjo Ksaver Kuhač, koju dodjeljuje Društvo hrvatskih sladatelja za izniman doprinos na očuvanju i promicanju hrvatske tradicijske glazbe. Što se tiče priznanja i nagrada, dobio ih je nekoliko. 1972. nagradu oslobođenja Slavonskog Broda, 1982. medalju grada Slavonskog Broda, 1983. priznanje Kulturno-prosvjetnog sabora Hrvatske, 1999. plaketu za životno djelo festivala Brodfest, 2000. godine zlatni grb za životno djelo Brodsko-posavske županije, 2012. povelju Franjo Ksaver Kuhač Društva hrvatskih skladatelja, 2017. godine dobio je povelju počasnog građanina Slavonskog Broda, a 2023. godine red Danice Hrvatske s likom Marka Marulića za osobite zasluge i izniman doprinos na području kulture tamburaške glazbe te afirmaciju tradicijskog i suvremenog tamburaškog stvaralaštva. Thank you.
Gospodina Željka Burazovića.
načelnika općine Orjevac, gospodina Antuna Pavetića. Predsjednika općinskog vijeća općine Orjevac, gospodinu Matiju Jošića. Predsjednika mjesnog odbora Slavonski Kovaš, gospodina Josipa Pišonića. Te naše goste koje ćemo kasnije posebno pozdravljati i predstavljati i sve ostale sudionike današnjeg programa. Danas ćemo imati priliku sumirati većinu etapa života našeg maestra, koji je uvijek isticao kako dolazi iz našeg Kobaša. Kako smo mogli čuti u skraćenoj biografiji, surađivao je s mnogim gudovima, tamburaškim sastavima i orkestrima, pjevačkim skupinama i drugima, te ćemo o tome danas nešto čuti od njih i koji će nam se i sami predstaviti. Na početku ste mogli vidjeti videozapis koji je napravio naš Antun Baćo, u kojem je prikazana kronologija života našega maestra od prvih dana pa evo sve do dana današnjega. Potom smo poslušali izvedbu Oj Savice u izvedbi pjevačke skupine Kulturno-umjetničkog društva Matija Gubec i Slavonskog Kobaša te pjevačke skupine. Sada ćemo krenuti u retrospektivu, pa ćemo poslušati što o našem maestru imaju reći dvojica članova tamburaškog orkestra osnovne škole Slavonski Kobaš, prvog orkestra kojim je vježbao pod palicom našeg maestra Ferića. Pozivam stoga gospodina Matu Matanovića da se prisjeti trenutaka dok je svirao u navedenom orkestru. Izvolite. Zaista mi je čast da vam svima kažem da sam ja prvi đak gospodina Mihajla Ferića u ono doba kad nas je ovdje bilo oko 400 đaka i kada nije bilo ni prostora za sve učione, u Slavonski Kobaš došla je grupa mladih učitelja, mahom Kobašana, i ja ću njihova imena izgovoriti. To je Mihajl Ferić, Stjepan Ocvinek, veliki prijatelj našeg Mihajla Ferića, Mijo Ilijašević, Željko Marijanac i Ivo Bašić. I sada možete misliti, trebalo je osnovati tamburaški orkestar i Kobašani su nabavili određeni broj tambura od Kosa, Tome i Smitomaše i sada je trebalo napraviti selekciju od 400. Znači, ovima je relativno lagani posao i on je toga momenta pokušao, izabrao nas je, ja ne znam po kojim kriterijama, bila je to, da ne kažem ovako, ona škripa prva po tamburama, kad je primiš, nikad je vidio nisi. Međutim, njegova blagost, njegovo strpljenje ubrzo je dalo rezultate i po tri orkestra su svirali u isto vrijeme. Imali smo dva folklorna društva ovdje i za čudo mi smo toliko bili relativno uvježbani da smo čak otišli u Zagreb svirati. Sjećam se neke Varšavske ulice. Puno nas je tek prvi puta izašlo iz Kobaša tada, prvi puta smo vidjeli vlak, a kamoli jedno drugu sredinu, drugi doživljaj. Dakle, kasnije sve po životu što smo postigli i našto smo nailazili na probleme, uvijek su nam ti učitelji bili pred našim očima. I sada kad i sa ove distance, mislim da mi nismo bili učitelji, a oni nastavnici. Mi su bili jedna familija i tada je najvažnije bilo biti dobro. Ja kad sam došao kuć, moje su pitali mene jesi dobro. Kaka te ocjene, to ćeš ti zaslužiti, pa ćeš ići u školu, ako ne, nisi dobar, znaš šta te čeka. Dakle, sve u životu što smo postigli i uvijek se sretali ja slučajno kroz amatersko društvo, kroz folklor, kroz kulturu općine Slavonskog Broda, koji je tada imao 102 tisuće stanovnika, imao oko 30 tisuća zaposlenih. Bilo je novaca i za kulturu, nikad dosta, ali ti ljudi su bili neumorni, skupljajući građu koje nije do tada bilo, zajedno sa brojnima od Janje Ančić pa do Nikole Novosela,
i mnogih drugih profesora Jerkovića, svi koji su držali kulturu općine Slavonski Brod, uspjeli su da je tambura postala ravnopravna u sve one druge, druga glazbala. I kad pogledate kroz Slavonsku rapsodiju, mislim da je to kraj i početak, odnosno pečat svem onom zalaganju i onom trudu koji je ovaj čovjek zajedno sa ostalima u općini Slavonski Brod postigao. I kako kaže Kruno, kad mi u san dođu tamburi, kad se otvore sjećanje. I čovjek koji ima sjećanja je bogat čovjek. Mislim da naš Mihajl Ferić ima strašno puno toga se sjetiti. Svi mi koji smo bili njegovi učenici, nastojali smo ne osramotiti njega, svoje selo, i uvijek smo se sretali kao dragi prijatelji. Njegovo sjećanje je bogato i ima se čega sjetiti. Ja mu zahvaljujem na svemu što je dao generaciji mojoj kao prvim učenicima njegovima, i mogao bi do kraja do ove večeri pričati, ali znam da i on ne voli veliku priču, naročito kad se ne držite one minutaže, a to sam puno puta imao priliku vidjeti. Prema tome, ja mu se samo još jedanput zahvaljujem za roditeljsku brigu o nama i kad smo bili učenici i kad nismo bili učenici, kad smo se susretali u bilo kojem dijelu naše općine, on je uvijek bio uz nas. Hvala ti, maestro, za sve. Pozivam predsjednika našeg kluba, nećaka maestra Ferića, koji je prve note naučio čitati baš od svog ujaka tijekom probi tamburaškog orkestra osnovne škole, potom i radničkog Erkuda Đuro Sale, a kasnije stečeno znanje prenosio mnogim generacijama kobaških mladih svirača i sviračica. Poslušajmo misli i anegdote koje će s nama podijeliti Anton Bađo. Jedini koji sam od ova dva orkestra svirao. Onda sam prije stavio. Međutim, ja bih nešto rekao jednu crticu. Ovo je Erkuda, Đuro Sale. To sam zapamtio. Na 9. festivalu od naše države, 1978. godine, maestro je pripremio jedan zanimljiv program. A bila jedna praizvedba Adalberta Markovića, bila je kompozicija Jesen u djevojci, i ovaj dede rolo igra kraj mene, njegov aranžman. Međutim, prva stvar je bila od mađarskog skladatelja Enea Kilja. To je bila studija, studija broj 1. Mi smo se svi iznenadili kad smo to svirali, jer to nije bilo samo svirka po čicama, nego je bilo i tuckanje, pa grebanje, pa smo vidjeli sve u notama, da se razumiju. Međutim, razmišljao sam kako će to publika osjeća primiti. I to sam tamo još svirali tu prvu stvar. To je bio neki aplauz. Tako da je maestro mora dva, tri puta nakladen i to je izvrsno prošlo. Znate što je na kraju bio? Ocijevački žiri je Erko Đuro Sale tamburaški orkestr proglasio najboljim tamburaškim orkestrom i dobio još zlatu plaketu za autorsku skladbu. I to neću nikada zaboraviti. Hvala vam. Thank you.
Znači, prešla sam iz osnovne škole u
Erput Đuro Sale, negdje u 7. razredu, jer smo kao nas par kao prešli, jer smo bili kao bolji. Stvar je u tome što se nama to sve činilo normalno. Nama su se svi ti uspjesi, znači svake godine smo išli u Varaždin na susrete omladine Hrvatske. Išli smo, bili smo prvi, bili smo najbolji, bili smo najbolji u Gospiću sa studijom, Kiraljevno, i to je nama sve bilo normalno. Zato poslije smo išli u Osijek, pobjedili smo u Osijeku, uvijek smo imali neku konkurenciju, znači ko sad naši nogometaši, malte ne ono, ispod drugog mjesta, sve neuspjeh, jel tako da? To je nekakva škola života u kojoj smo mi naučili biti uspješni. To nije bilo tako teško, u to vrijeme je Đuro Sale stvarno imao samo uspješne grupe, jel? Uspješni zbor, uspješni tamburaš, artista. Tako da su se nekakvi najbolji, ja bih rekla, vrhunski glazbenici, mi smo bili, ja kažem, obični svirači, vrhunski glazbenici su doslovno prelazili iz jednog u drugi, iz tamburaškog u harmonikaški, u zbor, i znalo se već kamo će oni otići, što se vidjelo i poslije u njihovom životu. Evo, ja sam samo toliko htjela reći, zahvaljujem na tom događaju, da smo, mi smo se družili, živjeli zajedno, mislim da je puno brakova bilo iz tog orkestra. Znači, odrasli smo zajedno s tim orkestrom i sad kad gledam unazad ovo što ste rekli, kako možete, kako uopće naučiti to malo dijete koje nepismeno ne zna čitati note, doći do toga da ono postane vrhunski glazbenik, mislim da je to stvarno najveći uspjeh. Hvala. Zahvaljujem, doktorice. Citiram. Neke su stvari u životu jasne i jednostavne, tako i s važnim stvarima, ljudi i ljubavi, a tako i s najvažnijim sporednim stvarima u životu, što ne znači da ih ne treba preispitivati ili revalorizirati, uprostite. Što ne znači da će nam neke postati daleke i nevažne ili ne toliko bitne. Ovo su riječi Željka Mirkovića Mikija, kojem je stvar najbitnija sporedna stvar glazba. On je također svirao u Erputu Đuro Sale, stoga ga pozivam da nam se obrati. Zahvaljujem i pozdravljamo sve, naravno, posebno mog dragog majstra. Onaj trenutak, evo tu je do mene friend, prijatelj, godišnji Gordan Capuzar, kad smo doznali da iz orkestra tamburaškog osnovne škole Ivan Goran Kovačić, idemo u Erput Đuro Sale, to je bio predivan trenutak u mom životu. Ja sam sad doista uganut. A ovi wikipedijski podaci naravno puno govore o maestru. Ja bih samo riješi dvije ovim wikipedijskim podacima, neću vas puno gnjaviti sa anegdotama, sa dragim i dobrim ljudima, među kojima je, evo, jedan do mene i još neki ljudi tamo u pozadini. Prekrasne stvari. Reći ću da osim odgoja i obrazovanja, dakle ta dva O, postoji treće O, to je jedan kočinski pristup, maestro, koji nas je puno toga naučio u životu i te lekcije smo, evo, dovukli do jednih ozbiljnih godina. Naučio nas je, a to nas i orkestar uči, da i metaforički i doslovno treba slušati ljude u životu i to je ono najdivnije što smo ponijeli. Osim toga, i zbog prirode svog posla smo se susretali kasnije i to je jedno divno iskustvo, ne samo ovo profesionalno, nego i ono kad ga sretnem na Brodskom korzu gdje on često šeta i kada popričamo o našim obiteljima, o njegovoj i o mojoj. Znači, to je jedna dodana vrijednost, kako se to običava reći u našem vremenu i ja bih ga prije svega, osim svega ovoga što sam rekao, nazvao, to je možda presnažna riječ, ali mislim da će mi on to dopustiti, velikim prijateljem. Maestro, hvala na svemu i hvala na svim ovim divnim godinama. Taj osjećaj koji nosim u sebi iz tih 80-ih godina, te anegdote, ta sjećanja, kad ga rekreiram i sada i kontekstualiziram u ovom vremenu, to je nešto najdivnije što čovjek nosi u životu. Maestro, živjeli. Mudarica, molila puno.
sreća i zadovoljstvo iz njega. A on je meni poslije u razgovoru rekao, jer je tada moj sin svirao, koji je isto svirač, kaže on, Marice, vi nikad niste sjajili i svijetili kao kad tada kad ste pjevali i po onom kako nam je rečeno kako program se trebao izvoditi, znači samo su se izmjenjivali izvođači, orkestar je svirao i sad kaže, vi se samo popnite, mi smo pjevali Svatovac, i sad, kako ćemo mi sada maestra, sad on treba doći opet se gore, ja sam tamo došla i stala mimo tog protokola i rekla, maestro Ferić, molim vas dođite k nama, mi vas bez vas ne možemo. Tad je Lisinski, on aplauz se lijepi prolomio cijeli Lisinski, dalje smo nastavili i na kraju smo sudjelovali u napjevavanju večarcima, kad je publika pričala, tako nam je rekao maestro, oni su pljeskali, mi smo se napjevavali sa tamburašima, oni su svikali šutite, šutite da čujemo šta one pjevaju. Gospođa Boljkovac je prva zapjevala svojim opernim glasom, a mi smo onda dalje nastavili, izmijenili tekstove večaraca da je bilo publici interesantno, da je bilo, svi oni koji su bili kažu da je bila posebna ta rapsodija, a nama naročito. Evo, hvala vam što ste nam pružili takav dio života koje nikad zaboraviti nećemo i poštovanje prema jednom takvom čovjeku koji je napravio Vranovke, njegovo remek djelo, da smo obišle pola svijeta, neke jesu, neke nisu, a neki su išli u Švedsku i tako i to sve, neke nisu, ali je bilo predivno. Hvala vam lijepo za to i evo sad ćemo još jednom vama u čast. Thank you.
Šokačka rapsodija je samo jedan dio
gdje je on zaista puno pomogao i gdje je on bio smiren. I čovjek kakav je, evo, iz jedne ovakve šokačke, skromne obitelji, nije se kurao, s njim nije bilo problema da se otima koliko bi dirigirao, da nekakve njegove aranžmani moramo izvoditi. On je zaista tu bio ne samo kooperativan, nego je i predlagao i dao nekim drugima da se malo promoviraju, možda i ne onoliko koliko sami zaslužuju, ali evo tako je to bilo. Druga stvar je kad smo 5 godina kasnije dolazili u priliku da slavimo 100. obljetnicu i kroz ovo vrijeme gdje smo se poznavali, znali smo da ima taj materijal, da je dugo prikupljao materijal građu povijesti zamoraštva i evo, predložili smo mu i nakon 1,5 godine, skoro 2 godine rada u kojem je sudjelovao puno, evo hvala i ovdje i njegovom nećaku Tunji, rodio se Tamburaški brevijar, knjiga koja vjerojatno još dugo, dugo neće biti ponovljena ili ti neće biti napravljena nešto više, nego je ostala trajni spomen i trag o povijesti hrvatskog tamburaštva i o tome koliko je tambura usađena u hrvatsku dušu, u hrvatski narod. Treća stvar je bečarac. Naš Jadran koji nije ovdje, Antolović, je bio tada državni tajnik i on je rodila se ideja, međutim, lako je, kažem, ideju imati, ako nema onoga ko će to provesti, onda ništa od te ideje. Opet, koga drugog, nego onoga u kog imamo najveće povjerenje, i opet Mija, ajde. I Mija je napisao prvo obrazloženje, koje su samo neki još malo onako za one velike umne krugove doradili sa nekakvim crtama, i tako je bečarac upisan na svjetsku listu nematerijalne baštine. Evo, ovih 20 godina, to su 3 velike stvari koje smo realizirali u Šokadiji u suradnji i zahvaljujući Miji Feriću, i zato mi je žao što se nismo poznali duže, ko zna što bi napravili, međutim, on je napravio puno toga i bez nas. Vidjeli ste samo dio knjiga, a to je ona jedna neiscrpna građa koja će ostati i za sadašnje generacije, ali i za buduće o hrvatskoj tradicijskoj kulturi. To je čovjek kojemu se treba diviti. Cijela Slavonija, cijela Hrvatska, protekao iz jednog malog mjesta, nije Kobaš baš tako mali, danas smo ga Stanko i ja obišli, ali u svakom slučaju, napravio je ono iz Kobaša, iz Slavonskog Broda, što su trebali napraviti ljudi koji su zato neću reći stručniji, nego koji zato primaju plaću, koji zato putuju po svijetu, koji zato imaju donacije od raznih državnih institucija, ali nisu, eto, to je napravio Mija Ferić i trebamo zaista čestitati na svemu. Ja se nadam da će još malo, koliko god se žali, naći vremena da još neku stvar napiše i da ostane ovako dobro za dobro svih nas. Mija četvrta. Zahvaljujem gospodinu Vukoviću. Kao što sam ranije spomenuo, maestro Ferić surađivao je s brojnim tamburaškim orkestrima i sastavima. Danas nam se pridružuje jedan tamburaški sastav koji će na taj način zahvaliti na dosadašnjoj suradnji i uveličati ovaj događaj. Pozivam stoga članove tamburaškog sastava Verde Band da nam odsviraju slavu.
koji je svojevremeno kao basist bio član i svirao u brojnim gotskim rock sastavima, a najveću popularnost postiže kao berdaš tamošnog sastava Berde Band. Bio je član i osnivač brodske rock skupine 12. Apostol, s kojim je 1990. objavio album Miris prašine. Dobitnik je nagrade Status, koju mu je 2005. godine uručila Hrvatska glazbena unija za najistaknutijeg glazbenika instrumentalistu u 2004. godini u kategoriji narodne glazbe. Izvolite. Dobro večer svima i dobro večer naš maestro. Meni je teško rezimirati to sve, taj put, odnosno puno to godina, tako Berde Band postoji 32 godine, no? Pa to moje dužine s maestrom traje malo duže, ali dužan sam ostao repliku, odnosno ono što je Martin zaboravio reći, a to je, evo, na moj mali poticaj, gospodin Vuković se složio sa mnom, ovogodišnja Šokačka rapsodija je posvećena vašem maestru. Sam se strašno zaljubio, a kako sam tada svirao u Đuro Đakoviću, kod Erkudu Đuro Đaković kod Nikola Novosela, a moja draga je svirala u Đuro Selaju, jel, ja sam onda dezertirao tamo, odnosno prešao zbog ljubavi kod maestra, i to je jedan od zadnjih transfera. I nedugo zatim je, evo kažem, sve to krenulo, odnosno taj nesretni rat, Đuro Selaj je prestao sa djelovanjem, no međutim, evo onda, što kaže, kad se jedna vrata zatvore, druga se otvore, počeo rat, odnosno čito Marko Benić nam je došao iz Iloka i onda je on u stvari stupio u kontakt. Ja sam tad bio u Zagrebu, u kratkoj epizodi studiranja. I onda je mene ekipa zvala jer, evo, kaže maestro, odnosno Marko su odlučili pokrenuti jedan bend. I da sad pokušam to komprimirati u par rečenica, to su bile velike onako muke, jer dio te ekipe u stvari nije čitao, onda dio je čitao fantastično, evo meni je to bilo ono struka i zvanje, a dio naš kolega nije čitao. I kako je Markova ideja bila da mi u stvari sviramo jednu aranžiranu glazbu, koga uzeti kao savjetnika i tutora, nego našeg maestra Ferića. I tako da te prve 2, 3, 4, 5, 6 godina smo se mi onako intenzivno družili. Samo za informaciju, mi smo tada imali probe svaki dan od minimalno 2, pa nekad i 4 sata. Izuzetci su bili jedino nedjelja, odnosno petak i subota, tako se svirao. Što će reći, ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, znači po 2, 3, nekad i 4 sata. No? Tako da evo, naš maestro je to sve istrpio i uredno nas obsluživao, da ne kažem, pisao za nas nekakve raspise i transkripcije. O zgodama neću, jedna možda samo je bila fantastična, koja je njegu sigurno ostala u lijepo osjećanju, to je kad smo išli snimati album duhovne glazbe u Njemačku kod gospođe Hilde Kopčalić, i mi smo tad naravno imali gažu, pa smo onda snimali, pa smo onda opet išli na gažu. I sad to nekako među zračnom prostoru je maestro morao ostati s gospođom, pa se voziti od Stuttgarta, ne znam, nija njenoj kući, jel? I sad tu su bile traume, kudelj, ona je ovako vrlo zanimljiva žena, vrlo čudnih navika i načina konverzacije. Tu je ona samo u jednom trenutku stala sa auto puta, se bacala na desnu stranu, u pričanju našeg maestra, jel? Spustila sjedalo i rekla, ja sad moram odspavat. A on je jedan sam, kaže, nekoliko sati u Njemačkoj sjedi u auto s ženom koje je upozno ono prekriče, jel? Tako da, evo, to je jedna stvari koje smo mu servirali u sve te godine. Jedino, evo, što ja u ime dečki mogu reći, to je Berde Band sigurno ne bi zvučao ovako da nismo u tom našem nekakvom putu razvojnom imali maestra Ferića, odnosno čeka Marka Benića našeg, jer ono što sam ja, koji sam nekakav nesuđeni nasljednik te škole maestra Ferića, kad je krenula priča sa Brodskim tamburaškim orkestrom, odnosno Brodskom udrugom tamburaša,
pa sam krenio dirigirati, jel? Puno tog materijala sam dobio od maestra, pa evo kažem, ta se priča nastavila i kroz rapsodiju. Ono što sam uspio prepisati od njega, to je da uvijek daš 120% od 100 koji imaš, jel? I da moraš imati srce bar tri broja veće za sve to, inače priča nema osnova, jel? Što kaže, kako on kaže, nekad treba izginuti za stvar, jel? I mislim da, evo, bar ja to tako osjećam, da je to ono što sam, što je najvrijednije što sam u stvari od maestra naučio, od maestra Ženo. Često te se sjetim, majko, kad poželim voljet tako, da za svakog snage ima, dok mi duša dugu skriva. Kada polja znana, kako stoje tužna prazna, pa mi su za dušu para, zar traže sreću pored blaga.
sastavu Berde Band, a sada nakon svih ovih riječi koje smo čuli od ljudi koji su imali sreću surađivati s našim maestrom, došao je red da nam se i on obrati. Pozivam maestra Ferića da nas počasti svojim govorom. Izvolite. Svašta sam vidio i doživio u životu, ali ovo nisam nigdje. Ovakav prijem, ovakvu publiku, ovakve izvođače, ne znaš otkud početi. Duboko sam ganut i zahvalan svima. Na ovoj pozornici je prije 60 i kusur godina počela nekakva moja karijera, ako se tako može reći, evo sad nemoj boljeg završetka od ovoga. Zato prvo, vama svima koji ste ovdje došli, ovo je publika koja se ne bi stidio ni Zagreb, ni Beč, ni Budimpešta, ni Stockholm, svud sam tu bio, ovakve publike nema na kugli zemaljskoj. Ovako sam stavio. Ovako se nešto može napraviti samo u Kobašu. Nisam ja ovdje džabe doveo ladarice. Nisam ja ovdje doveo prvu našu predstavnicu na Euroviziji, Ljiljanu Petrović, nekada čuvenu zvijezdu. I sve one koji su ovdje bili, i moje drage Vranovke, i sad evo, ovaj najbolji tamburaški bend na svijetu. Dobar taburaš. Danas ima dobri, najbolji, ne dobar, nego najbolji. Danas imate lopatom, da, imate vrhunski svirača, taburaša o kojima smo mi nekada mogli samo sanjati. Međutim, ovo je nešto posebno, to svako mora reći. Oni imaju samo jednu manu, oni su preskromni. A drugo, da su negdje drugdje, da nisu ovo naše gradu, neko bi to znao cijeniti, jer oni nisu samo brodski bend, oni su hrvatski i svjetski bend. Svašta sam ja čuo i vidio, ali ovakav repertoar, ovoliku širinu repertoarsku, ja volio vidjeti neke bendove kako sviraju sedanike, kako sviraju šansone, balade. To, ovo je čudo Isusovo. Prvo, hvala vama svima što ste došli iz Bišnase, što sam ja na prvi saziv, jer me baš tada uhvatila korona, ne znam šta se to tako desilo. Prošao sam cijelu onu pandemiju i epidemiju, kako se to sve zove, Mirta će me ispraviti, tako sam krivo rekao, ali nije mi bilo ništa, eto, na taj dan, ne znam, ali evo, naplatili smo to, nije meni lako. Umoran sam već, danas sam bio na premijeri moga unuka koji glumi jednu od uloga u Brličkinoj jednoj adaptaciji o Senskoj, pa sam odanda zahvaljujući moje kćerke koja me dovezla, došao jer ja više po noći ne mogu voziti. Zato kažem, ovo je nešto što ja sam očekivao, ovo nisam. Očekivao sam veliko odaziv, ali ovako nešto ne. E sad ovako, zahvalio bih se mom nečaku Tunji, on me je uvalio u to sve. On je, svađali smo se kad sam ja došao od predsjednika Republike, kad je rekao, ja nemojte me više, pustite me, krag 85 godina imam, pa nemojte me. Ja znam da ti pričaš, sam pričaš, čvini ti njega! I napravio sam ono pričao, šta se da radi. E sada, prije svega, da ovim mojima dragim prvim taburašima, inženjeru Mati Mataneviću i mom nečaku Tunji, zahvalim na lijepim riječima. Evo, to što sam ja doživio s njima, došli smo u Zagrebu, kulturni prostor Hrvatskog glazbenog zavoda, nije bilo Lisinskog kada, to je bila jedna koncertna dvorana. Evo, taj orkestar iz Kobaša koji se vozio seljačkim kolima do Orljovca, onda vlakom do tamo, što rekao Mata, prije put smo bili u Zagrebu, ja sam bio treći put. To sam bolio. Drugo, mojoj nečakinji, tu je moja sestrična Marica,
Pesića ili kako ukobašani kažu Burlanova, sada Abramović, i njena kćerka Mirta i druga kćerka koja je pjevala u zboru našem ovo Beethovenovu simfoniju, misu solemnici i tako dalje, sve ja to sam. Mirta je bila jedna od, u jednoj od mojih najboljih generacija u Salaju, koja je potukla sve orkestre na smotri u Gospiću u Hrvatskoj i na jugoslavenskoj smotri u Osijeku na 9. festivalu tamburaške glazbe Jugoslavije. Malo ona to preskromno pričala u svom prilogu, ali to je ta generacija. Tu je i moj prijatelj Željko Mirković i moj čuveni basist, posle Bude najbolji, Gordanca Bude. Spomenuti i kobaške izvođače, pjevače i tamburaše, i ovaj me opet uvalio da sam ga tek sad prvi put vidio, pa sam na jednom mjestu malo i krivo pokazao, ali oni su me ispravili. Jer ovaj, to je malo komplicirana pjesma, izgleda je lagana, ali budu zna i ovi glazbenici ritmičke, komplicirana 4+3+2 i velike trioli i tako dalje, da ne masiram. Ali ispalo me dobro jer oni to sve znaju. E dalje, sad dolaze branovke moje drage, s kojima sam ja i orkestra Đuro Salaj imao ni manje ni više nego 54 javna nastupa. Bile su i na ovoj pozornici 84. i 87. zajedno sa kultnim ansamblom Vladarice. Dakle, to je uz Nene iz Bošnjaka i ovo je Davorke iz Davora, najbolja pjevačka skupina s kojom sam ja imao kontakt. Ja s muškima nisam volio rat, ja sam radio sa ženskim. Moja Marica Mišović je lijepi me riječi uputila i zahvaljujem njoj i svima njima, volim ih beskonačno. I sad ovaj čovjek što ovdje sjedi, taj Martin Vuković, taj je čovjek moj drugi otac. Mene je otkrio Davor Ivo Furić koji je došao u Kobaš vlakom pa ga doveze sedačkim kolima, vidio moj orkestar, doveo me na smotru u Zagreb i onda je to tako dalje išlo, pa me doveo u Varaždin na smotru, pa me doveo u Osijek na festival jugoslavenski. A moj prijatelj Martin Babogredac, Šokac Deluxe, kako bi rekao naš Pribanić, on je tako govoriti. On je, kad sam ja bio na margini, kad su 92. godine Broske Enver Hoće likvidirali moj orkestar i ostatak zadnjih počuvenog Erkuda Đuro Salaj, onda me on negdje čuo, a nikad mi nije htio reći gdje. I sad sam se ja pripremio i to pregledao. Čuo me je u Vinkovcima na ovom memorialu Hrvoja Majića, tamo me je čuo jer je tamo su okupili Berde Band i najbolje slavonske tamburaše koji su znali note, a ja sam dirigirao s tim orkestrom zvanim slavonski tamburaški big band, tako se zvao. I onda je on me došao, kaže, pa bi li ja to htio? Kako neću, ja sam, ja ću ja tam na tijesta sa zagrebačkom gospodom, umjesto njezima, ja znam to, te veličine i ove kakve zvijezde sravne koji su ovima nisu do pete. Ali međutim, upetio se Božo, pa i drugi, i tako je to došlo. Dakle, on je mene uvalio u šokačku rapsodiju i dao mi zadatak, sam šokač, ovaj bećarac. E sad što mi je posebno drago, da je mene zamijenio moj Budo, Damir Butković Budo, i da je on postavio Šokce, drugoga Šokca, profesora Umjetničke akademije u Osijeku Marka Sesara, a ovi su dečki isto tako svi tu svirali i ovdje su svirali. Dakle, ne znam otkud bi ja krenio dalje da pričam. Toliko, Martine, hvala ti od srca. On me čak i predložio, nisu mene u Brodu predložili za ovdje predsjednika Republike. Martin Vuković i Šokatija Zagreb. Ima još puno o kojima bi ja trebao pričati, ali ovdje krema došla. Na kraju ću završiti sa ovim fakinima. Oni imaju jednu manu jer su preskromni. Preskromni su. Oni dok drugi idu na pozornicu, oni idu odostup. A ovo što oni sviraju, toga nema. I oni su meni
dok sam ja to govorio, rekli da ja pretjerujem, uvijek ja pretjerujem, to nije to. A na dokumentarnom filmu koji je u povodu njihove 20. godišnjice snimljen, piše slovima i brojkom, najboljem svjetskom tamburaškom sastavu. U istom sastavu kao i prije, osim Žide i Tone, odnosno Marka, ovoga Marija Katarinčića Žide, zamijenio ga Mika i profesor Tonu. Oni su ostali svi 32 godine skupa. Ne znam koji bend to potrajao. To je koja njima treba ti spomenik i da... Naravno, još da spomenu. Zamjerio sam je kad Marko Benić otišao u Iloš, koji su išli sa dva prima. Nek sa jednim, jer onda liče grane, dva prima može biti. Jer ona muzika koju oni sviraju ističe dvoglas, a primovi su gore iznad Bračeva i to. I sad kad je došao Kruno njima, onda sam rekao i Kruno i njima. A ja ne znam je Bruno više dobio što svira s vama ili ste vi više dobili što on svira s vama. Pojedinačno, to su svi najbolji tamburaši na svakom pojedinom instrumentu od svih bendova u cijeloj povijesti tamburaške glazbe. Hvala vam, dragi. Svakako treba spomenuti o Mijinom radu, a to je muzej tambure na Jurinu ideju. Jel, znamo, je Mija razradio cijeli koncept, napravio, svi ovi dečki to 10 godina vode, nažalost ide u nekom krivom smjeru, možda nisu krivi oni, možda će se to jedan dan ispraviti. Ali muzej tambure, ideja, cijeli koncept, zahvaljujući Miji Dečiću. Zahvaljujem maestru na inspirativnim riječima. Prije nego dođemo do kraja, dopustite da nam se nakratko obrate i naši uzvanici koje smo danas ovdje pozvali, pa pozivam pročelnika Odjela za gospodarstvo i poljoprivredu u Brodsko-posavskoj županiji gospodina Željka Porazovića da nas pozdravi. Dobro večer, evo, hvala lijepa uvaženom organizatoru ovog večerašnjeg druženja. Hvala lijepa gospodinu maestru Feriću. Hvala lijepa uvaženoj publici. Hvala lijepa ljudima koji su na neki način bili direktni akteri i koji su obilježili dio života i povijesti doista drugih plodonosti 60 godina maestra Ferića. Drugim riječima, evo, hvala svima koji su se mene sjetili. Dakle, ja nisam, evo, slučajno večeras sa sobom ponio ovu pozornicu koja je mene toliko ganula i evo, koja će ostati u nekakvom posebnom na mom mjestu kao zapravo jedan vidan znak koji meni toliko znači da ću, evo, najkraće te neke svoje emocije pokušati prenijeti u ovo nekako vrlo doista kratko vrijeme. Dakle, evo, mi smo večeras čuli 1, 2, 3, 4, 5, recimo 6 ljudi koji su kroz nekako svoje direktno obraćanje i direktan kontakt sa gospodinom Ferićem od 60 godina zapravo dali naglasak na ono što je po njima najbitnije i najvažnije. Ako sam dobro pratio te moje prethodnike, dakle, prvi čovjek, prvi tamburaž, dakle, koji je izišao iz maestrove škole, potom ova gospođa, dakle, ako je liječnica, ako sam dobro zapamtio, dakle, koja je u tih 10 godina svog aktivnog djelovanja praktički večeras izrekla ono što nikada ne može zaboraviti. Gospodin Baću, dakle, koji je rodinski vezan sa
uvaženim maestrom je praktički evo dao nekakav svoj obolevo koga daje zapravo svakoga dana i svaka druga priča bila bi suvišna. I evo, budući da gospodin Ferić to posebno potencira, dakle posebno ganuta priča, dakle i večeras moje drage prijateljice Marice Mišković, dakle sam je maestro odlučio da je ženska pjevačka skupina Vranovke nešto evo što je doista njegov dragulj, dakle ovih 60 godina njegovog djelovanja. Posebna priča, dakle, ovo što smo čuli večeras od tamburaškog sastava Berde Benda, priča o gospodinu Butkoviću, priča o profesoru, o gospodinu Kruni, dakle i svima drugima, su priče koje imaju jednu zajedničku, rekao bih ovakvu paralelu, ili zajednički naziv. Dakle, svi su oni zapravo kroz svoje to neko svjedočenje htjeli dati do znanja da je profesor digao ljestvicu ili letvicu na najviše moguće. Dakle, kod njega se moglo biti pod jednim jedinim uvjetom na budućnjem. Ja nisam bio direktan životni suradnik ili akter vašega rada, no evo kao preveliki zaljubljenik u tamburu, tamburašku glazbu, šokačku nošnju, od srca vam zahvaljujem na svemu što ste učinili za ovih 60 godina. Imam evo u ovom trenutku doista samo jednu, dakle vrlo, vrlo kratko, ali očekujem veliku želju. Dakle, ja želim da vam gospodin za sve ovo što ste do danas napravili udjeli još puno lijepih trenutaka, puno lijepih godina, mira. Neka vam ljudi evo, koji su praktički evo, vaša djeca ili koji su brend vaše škole uzvrate puno ovakvih koncerata kao večeras, gdje god bili, u kojoj god potrebi, na isti ću se rado ovim odazvati i evo, od srca hvala još jednu na sve. Neka me Bog čuva, hvala i živi. Načelniku Burazoviću. Osim što je predsjednik Republike uručio naše maestru državno odlikovanje, pripremili smo mu i mi nekoliko malih poklona. Stoga pozivam načelnika općine Urjevac, gospodina Antona Pavetića, da nam se obrati i da uruči plaketu gospodinu Feriću. Dobro večer, mogu samo vrlo kratko. Veliko hvala što smo pozvani, evo, predsjednik općinskog vijeća i moja malenkost kao predstavnici općine Orjevac na ovaj novopredivno večer sa maestrom Ferićem. Veliko hvala organizatoru na časti da ja budem, evo, neću reći govornik, ali zajednik koji će se izgleda obratiti. I evo, želim sve vas pozdraviti, dakle, u ime predsjednika, u svoje osobno ime, u ime općine Orjevac, sve uzvanjike, sve goste, sudionike programa, a posebno, naravno, našeg maestra Mihajla Miju Ferića. I ne mogu, pukao bi po šabu, da sad ne kažem još jednu nezanimljivost, ali meni vrlo bitnu stvar. To će se maestro možda i sjetiti negdje 84. ili 85. pete na županijskoj smotri mali tamburaški sastava koja je tada bila u Brodskom Stupniku. Tamburaški sastav Džedam i Slavonskog Broda koje sam imao čast, privilegiju, zadovoljstvo svirati Bisernicu Primu, bio je proglašen najboljim sastavom te večeri. Tu je naravno predsjednik žirija bio maestro Ferić i mislim da nikakva poveznica Koba Šorjovac nije bila bitna, nego što mi to valjda dečki znaju zonu Biondića, pokojnog Ivicu Savdića i tako dalje, onda smo zaslužili. Veliko hvala i na taj trenutak u mom životu koji sam doživio da budemo proglašeni to večer najboljim tamburašima. A u ime općine Orjevac, gospodin Ferić je primio naravno velikih i raznih, vidjeli smo dio priznanja, povelja, zahvalnica i tako dalje, ali evo skromno od općine Orjevac, predsjednika vijeća i moje osobno ime, za nemjerljiv doprinos u očuvanju promicanja tamburaške glazbe, dakle plaketa koju dodjeljuje općina Orjevac gospodinu Feriću. Ovu paketu, nego ovo je najbolji načelnik na županiji. Ja sam to govorio prije, a to je gospođa koja će potvrditi. Gospođa Katica Mišković.
zvati? Majica. Da se obrati u ime organizatora i da uruči poklon našem maestru te cvijeće njegovoj supruzi koja je ovdje s nama. Mladen Jurković, Jura peti i Jelimaš Gojdo.
posljednije smijemo. To je ograk u Matice Hrvatske. Ako je bude što zanimalo još što nemaju, nek se obrate moje kćerki i mojim unucima. A za kraj evo jedno pismo o Kobašu, odnosno iz novina i sveško nešto za povijest, to za doktora Jagoda Leron, istražuje povijest. I ovdje su podaci neki o literaturi Kobaškog gdje se nalazi, recimo, prva smotra koja je održana u Kobašu između dva rata. Tu piše sve, da vas ne pili više, jer i meni je već dosta umora sam. Zahvaljujem maestru u ime Ogranka Matice Hrvatske, budući da se nadamo da ćemo do kraja godine na godinu otvoriti našu knjižnicu, prvu Kobašu, do sad nikad nije bila ni knjižnica ni čitaonica, tako da evo, njegove knjige će sigurno krasiti police buduće knjižnice. A sada, na kraju, ova naša večer ne bi bila moguća bez naših sponzora, te ovom prilikom zahvaljujemo Brodsko-posavskoj županiji i općini Jurjevac, te turističkoj zajednici Meridijana Slavonika, kako bismo mogli na ovoj razini organizirati ovu večer. Također zahvaljujem i svim izvođačima koji su se odazvali pozivu, te svim gostima i uzvanicima na dolasku. Želim našem maestru da i dalje uživa u svojoj mirovini, ali da i dalje ne miruje, nego da i dalje koliko može radi na očuvanju i popularizaciji tamburaške glazbe i drugih kulturnih vrijednosti, dok god bude imao snage i volje. Za kraj, scenarij režiju napravio je naš Tunja Bačin, a kroz program sa vas vodio ja, Josip Jagoda. Poslušajmo posljednju izvedbu za Miriši Slavoniju, koju će nam izvesti tamburaški sastav RTB, a pozivamo i ostali izvođače da im se pridruže. Laku noć! S nama za našeg mesta. Srce što bez ljubavi vede,
Zagrljena je lila i rostom na cvijetu.